komentar naravno na utakmicu, Velež možda jedna od boljih partija, pogotovo kada prvo polovreme. Pa vjerojatno jedna od boljih partija, opet jako protivnika, što daje dodatnu težinu, kvalitetu, odnosno izvedbi samoj, gdje smo, realno nismo nagrađeni za trud i ono što smo radili na terenu, jer smo danas smatram bili dosta bliži pobjedi nego Sarajevo. Sarajevo se vjerojatno vratilo nešto od ranijih utakmica gdje nisu imali stvarno sreće, gdje su gubili bod, gdje nisu imali gub, danas su uzeli bod i gdje nisu imali uzeti bod. Mi smo, pa ne znam, treći, četiri put ove sezone bili puno bliži pobjedi i odigrali samo neriješeno. Ali uz ovakav pristup i uz dalji rad i kad se još malo kompletiramo, okrenut će se to i doćemo do boljih rezultata koji će nas primati dijel tabele koji nas više interesuje. Prvo povrlo je stavio 3-4 pa mogu smo prvom, zabili smo drugom i nisto ti dođe. I nisi neki veliki problema imao, jer smo kod 1-0 Sarajevo nije imalo ništa faktički. Zdali su go iz nekakve kontre gdje smo imali loptu da mi ni kaznimo, izgubimo loptu. Jesu faul, nije faul, gotovo je sad. I tu sam napravili nekakvu rekontru gdje smo se potimali na spavanju i zabili lijep gol. Nakon toga smo mi dalje pritiskali, nismo uspjeli dati gol iz nekakvih prekida, iz nekakvih gužvi. Ok, mislim, opet kad treba gledati kvalitet izvedbe, rezultat definitivno danas nije pratio kvalitet izvedbe, ali ako se ovako nastavi igrati i boriti i poštovati ono što se dogovara, imamo se čemu nadati u budućnosti. Kako je situacija sa igračima koji su na rehabilitaciji? Pa nadam se da će se vrat Blagojević za pauze, slomio je ruku prije mjesec, isto kod nama 90 godina, pa mu ne može zarasti, ali valjda će doći sebi. Tako da će ovi neki igrači koji su, Ovčina će biti u boljoj formi, Halilov će biti u boljoj formi, zato što su, više će vam provesti ekipom i kad budemo imali vremena nove treniramo, ko što nismo zadnje vrijeme trenirali, što zbog česti utakmica, što zbog ove viroze, mislim da ćemo moći još bolje partije prikazivati i osvajati napokon bodove, jer mi ne gubimo, ali ne pobjeđujemo, nažalost. A definitivno statistika prvog dijela prvenstva to pokazuje. Gdje smo igrali sa svima iz vrha i u svakoj utakmici bili pa vjerojatno i bolji, ako na najmanju ruku ravnopravan protivnik. Iz Sarajeva smo bili bolji, mogu to reći, pobjedili smo Želju. Širokog smo uzeli bod koji je prvi, bliži bi mi pobjed realno. Tuzlu smo pobjedili, Borca smo odigrali neriješeno u gostima, što je, nije tako lako. Izgubili dva puta od ekipa od kojih se nismo nadali. Nije to slučajno, vjerovatno. Na tome ćemo morati raditi, pogotovo što nam sad idu tri utakmice protiv direktnih protivnika iz donjeg doma, bez obzira što je sve blizu jedan drugom, ali mi smo sad donji dom, nekakav, kad se gleda tabela i igramo sa Posušjem, pa sa Junom, pa sa Slobodom i pokušati tu pobijeti nekoga. I malo se odvojiti na tabeli od ovih ekipa koje su na samom dnu, bez obzira što vi na vrhu nisu previše daleko. Ne zaslužio mi biti tu, definitivno, po prikazama, ali je ta tabela neumoljiva. Mislim da nije. Mislim da je sljedeća od onog što se još uvijek u Gabeli, jer pada za 11 dana. Ja ću vam mislim u petak prvi prije sviju, za 11 dana. E sad, poslije toga idemo u gosti smo Konjicu i onda dočekujemo Slobodu. A u međuvremenu prije Slobode dolazi Zrinski. Tako da možda za Zrinski, za Slobodu ti dvije utakmice su 3-4 dana, možda dotad bude teren gotov. Teren jako lijepo izgleda, moram reći, i jedva čekamo da počnemo na njemu igrati, bez obzira što je danas teren bio jako korektan i moglo se fino igrati.